Dobro jutro, sestre moje i braćo, dobro jutro svima vama gdje god nas gledali. Pozdrav iz jednog malog improviziranog studija Crkve Emanuel ovdje u Varaždinu. Mi želimo ovoga jutra slaviti Gospodina zajedno sa vama, pa pridružite nam se zajedno u slavljenju. Ova pjesma kaže, nek cijela zemlja sada slavi Boga. Yeah.
ovdje sa jednim ciljem, da bi proslavili Boga, da bi njemu dali hvalu i slavu za sve što on čini u našim životima. Zbog Isusa Krista mi imamo radost koja ne prolazi. Kakvim god da stazama prolazili, mi se imamo čemu radovati, jer Božja riječ će opstati. Zato hajdemo zajedno pročitati Psalam 96, koji veliča Boga na poseban način. Kaže, pjevajte Bogu novu pjesmu. Pjevaj Bogu cijela zemlja. Pjevajte Bogu i slavite njegovo ime. Kako nas je spasio, iz dana u dan pričajte. O njegovoj slavi govorite svim narodima. O njegovim čudesnim djelima svim ljudima. Bog je velik i dostojan slavljenja. Strašniji je od svih bogova. Jer bogovi drugih naroda tek su kipovi, a Bog je taj koji nebesa stvori. Pred njim su divota i veličanstvo, snaga i ljepota, u njegovom su hramu. Svi ljudi svih naroda, priznajte Božju slavu i silu. Slavite Boga kako doista zaslužuje. S prinosima u dvorište njegovog hrama uđite. Poklonite se Bogu u njegovoj svetoj divoti. Neka sva zemlja pred njim drhti. Narodima govorite, Bog kraljuje. Učvrstio je svijet te se neće poljuljati. On će narodima pravedno suditi. Neka se raduju nebesa, neka se veseli zemlja. Neka huči more i sve u njemu. Neka slave polja i sve na njima. Tada će drveće po šumama klicati pred Bogom koji dolazi. On dolazi vladati zemljom, u pravednosti vladat će svijetom i narodima u svojoj vjernosti. Amen. Pobjeđujemo.
čekamo taj dan, mi čekamo taj predivan trenutak, mi čekamo taj trenutak kada ćeš doći po nas. Mi te slavimo zbog toga, mi te slavimo ovoga jutra na ovome mjestu, mi te slavimo, Gospodine, jer znamo da si ti naš Bog i ti si onaj koji dolazi po nas i ti si onaj koji si pozvao svog jedinorođenog sina da da svoj život za nas, da ga položi za nas, da bi mi vjerujući imali taj život vječni i da bi imali taj razlog iščekivati taj tvoj slavni dolazak. I zato ovoga jutra naša srca te slave, naša srca plaću, naša srca se raduju, naša srca vape k tebi, dođi Gospodine naš. Amen. Спасибо.
Dobro jutro crkvu Emanuel i dobro jutro svima koji nas prate online. Evo, mi smo kao crkva vrlo radosni jer je naša prva prošlotjedna online služba trenutno ima 7000 pogleda na Facebooku. I recimo da je nekih 5% stvarni broj ljudi koji su pregledali našu online službu od početka do kraja, to znači da je barem 350 ljudi pogledalo bogoslužbu u komadu, a sa tom brojkom mi smo prezadovoljni i ohrabreni. I danas nastavljamo sa našim sustavnim proučavanjem Markovog evanđelja. Što to znači? To znači da idemo redak po redak dok ne prođemo cijelo evanđelje. Na taj način nama Božja riječ 3 puta mjesečno zadaje teme, mi ih ne odabiremo, a jednom mjesečno i kroz ljeto mi onda odabiramo teme poput prošlog tjedna kad smo govorili o hrabrosti u Jošuji i onda imamo seriju poruka da li o braku, hrabrosti, radosti i tako dalje. Na takav način mi vjerujemo da imamo dobar balans između sustavnog proučavanja i tematskih poruka da nas Božja riječ može ispravno voditi tamo kud ona želi. Znači, danas nastavljamo u Markovom evanđelju 6. poglavlje, reci 30 do 44. Članovi naše crkve to već znaju jer pred sobom imaju naše bulitene ili bilješke kako god, s kojima lakše mogu pratiti propovjedi i koje nam svima služe da si lakše zapišemo, da se podsjetimo kroz tjedan, jer imamo kućne grupe na kojima zajedno dijelimo život, probleme i govorimo na koji način Bog mijenja naše živote. Dakle, krenimo. Na početku započinjemo s jednom video ilustraciju, pa pogledamo. So Dad, I've been meaning to ask you, how's it going with that new iPad we got you for your birthday? Good. Yeah, the app's working okay? Apps? What apps are you talking about? Dakle, kakva je poanta ovog videa? Poanta je da kad mi sami dajemo svrhu nečemu, čiju svrhu ne razumijemo u potpunosti, to tada ispada krivo. Ovaj čovjek nije razumio svrhu tableta, ali ga je svejedno koristio onako kako je on smatrao da je ispravno i to nije prošlo dobro. Uništio je tablet vrijedan nekoliko stotina dolara. A uopće nije iskusio sve one blagoslove i mogućnosti koje taj tablet nosi. Isto je sa svima nama. Niko od nas sam od sebe ne razumije svrhu svojeg postojanja. Zato moramo pitati svojeg gospodara, svojeg stvoritelja i vlasnika svega da nam objasni zašto smo stvoreni. A on nam je to učinio kroz svoju riječ. Stvoreni smo za zajedništvo s Bogom i da njega proslavljamo. A taj princip, pitaj stvoritelja i vlasnika svega za savjet, bi trebali primijeniti na sve u životu. I danas nam Biblija govori, to je dovela nas je do teksta koji govori o multipliciranju, umnožavanju. Pa hajdemo zajedno vidjeti što Bog govori, koja je primarna svrha toga kad On nešto umnožava u našem životu. Hajmo početi, redak 30, Marko 6, redak 30, kaže: okupili su se oko Isusa, apostoli su se okupili oko Isusa i rekli mu sve što su učinili i poučavali. To se odnosi na prijašnji tekst gdje smo stali prije 2 tjedna kada je Isus poslao svoje učenike da idu i propovijedaju radosnu vijest o oproštenju grijeha, o vječnosti sa Bogom, da o Isusu propovijedaju i usput je Bog činio čuda kroz njih. I sad su se oni vratili i dali svoje izvješće Isusu. Rekli su u redak 31 što su učinili. Tada im je Isus rekao: pođite sa mnom na neko mirno mjesto i malo se odmorite. To im je rekao zato što zbog silnog mnoštva koje se ondje skupilo, Isus i njegovi učenici nisu stigli ni jesti. Zato su sami otišli lađicom na neko mirno mjesto daleko od ljudi. I ovdje vidimo realan život. Apostoli su naporno radili da bi ostvarili Božju volju i jednostavno su se fizički umorili. I danas nećemo ulaziti u taj tekst jer neki se možda sjećaju da smo zaronili u ovaj redak kad smo prošli ljeto
u seriji Poruka o braku govorili o zajedničkom odmoru, pa smo uzeli taj tekst i još neke druge koji govore o odmoru. Zato idemo dalje da vidimo što se taj dan događalo, jer oni ipak taj dan nisu otišli na taj odmor. Redak 33 kaže: no mnogi su ih vidjeli kako odlaze i odmah ih prepoznali. Iz svih gradova požurili su onamo po obali i stigli prije Isusa i njegovih učenika. Iz svih gradova, znači jako, jako puno ljudi koji su došli prije Isusa. Redak 34 kaže: kad je Isus izašao iz lađice, vidio je mnoštvo ljudi. Sažalio se nad njima jer su bili poput ovaca bez pastira i počeo ih je poučavati. Ovo nam govori o tome da naš Bog mari za nas. On se sažali kad vidi da mi ne poznajemo pravu svrhu života. Kad vidi da nas grijeh i zlo odvaja od njega i možda odvodi u propast. Isus nam želi objasniti kako da živimo pravi, ispunjeni život. I zato nam je ostavio svoju riječ, da ne budemo poput ovaca bez pastira. Kaže redak 35, već je bilo kasno, pa su učenici došli i rekli Isusu, jer je Isus odlučio poučavati te ljude, nisu otišli na odmor. Kaže, ovo je samo to mjesto gdje već je kasno. Pošalji ljude na okolna imanja i u sela da kupe nešto za jelo. A on im je na to odgovorio, vi im dajte jesti. Sad je, što? Kako ćemo kupiti toliko kruha? Trebalo bi nam 200 srebrnjaka da nahranimo sve te ljude, odvratili su oni. Grčka riječ koju mi prevodimo kao srebrnjak je denarius. Jedan denarius je bila jednodnevna plaća. I kad maknemo na stranu sve židovske blagdane i praznike, jednogodišnja plaća u ono vrijeme bila je oko 300 denariusa. I Ivan nam u svojem izvješću tog događaja piše, Ivan 6.7, da mu je Filip odgovorio Isusu, ni za 200 srebrnjaka, znači ni za 2/3 jednogodišnje plaće, ne bi mogli kupiti dovoljno kruha da svako dobije barem komadić. Jer koliko ljudi bilo tamo? Ajmo skočiti odmah na redak 44. Kaže, a ondje je bilo oko 5000 muškaraca i svi su se najali. Puno ljudi misli da je Isus nahranio samo 5000 ljudi. Ali ta brojka je puno veća. U židovskoj kulturi, u to vrijeme, način na koji su brojali mnoštvo je bilo da su brojali muškarce. Zato jer su zapravo brojali obitelji. Jedna obitelj, ako pretpostavljamo da je imala samo dvoje djece, ali u to vrijeme prosjek je bio 4-5, ali ako pretpostavljamo da je imala samo dvoje djece, to je 4 puta 5000, to je zapravo oko 20.000 osoba. A kako mi znamo da su tamo bile žene i djeca? Pa zato je nam Matejevo evanđelje, Matej 14.21, to pojašnjava. Kaže, a onih koji su jeli bilo je oko 5000, ne ubrajajući žene i djecu. Dakle, najvjerovatnije 5000 obitelji. I sad idemo dalje, ovdje postaje zanimljivo. Redak 38. Isus im je rekao, koliko kruhova imate? Idite i provjerite. Kad su izbrojali, rekli su imamo 5 kruhova i 2 ribe. Isus im je rekao da posjednu ljude na travu po skupinama. Ljudi su sjeli u skupinama po 100 i po 50. Isus je uzeo 5 kruhova i 2 ribe te zahvalio, gledajući u nebo, a zatim je razlomio kruh i dao ga učenicima da posluže ljude. Isto je tako podijelio 2 ribe i dao svima da jedu. Kaže, svi su jeli i nasitili se. Kad su se ljudi najali, Isusovi učenici sakupili su 12 košara punih preostalog kruha i ribe. Ajmo probati sebe staviti u taj događaj. Ajmo zamisliti da smo mi jedni od 12-orice i vidjeti kako bi mi reagirali. Većina teologa misli da je ovo najveća grupa ljudi kojima Isus propovjedao. Dakle, Isus propovijeda, ali Matej i Luka nam govore da Isus činio i čuda kad zapisuje taj događaj. I to nije bila konferencija u kojoj je Isus imao stanke određene prije ručka, pa poslije ručka malo veću pauzu, pa onda 45 minuta radionice i tako dalje. Isus je poučavao do kasno na večer. I sva 3 evanđelja nas upućuju na to da su Isusovi učenici ti koji su došli k Isusu i koji su ga morali prekinuti. I zamislite sad ovo, Isus propovijeda.
I dođu mu učenici i kažu, učitelju, dođi malo, ne bi te htjeli prekidati, ali redak 35 govori da su rekli, ovo je samotno mjesto i već je kasno. Pošalji ljude na okolna imanja i u sela da kupe nešto za jelo. A mi onda nastavimo jutro. Dakle, došli su sa problemom Isusu. Prvi problem je, ljudi su gladni. Drugi problem je, to je samotno mjesto i trebamo hodati uopće do prvog naselja. Treći problem, već je kasno. Večer je. Isuse, trebamo reagirati. To je isto ono što mi svi radimo kad dolazimo pred Isusa. Mi gledamo neku situaciju u našem životu i naravno protumačimo je najbolje što mi možemo i što naš mozak može pretpostaviti i zaključiti. I najbolja ideja u ovoj situaciji je raspusti ljude da se najedu, da se odmore, pa nastavimo sutra jutro. Ali kad naš Bog gleda na naše situacije, On vidi puno dalje. I On ima puno veći plan za određene stvari i situacije u našem životu. On ima drugačije rješenje, koje nama nije shvatljivo i možda mislimo da nije moguće, ali njemu je moguće. I ono najvažnije, njegovo rješenje njemu će donijeti slavu. Naša rješenja nama donose slavu. Ja sam rešio, ja sam napravo. Ja sam to popravo. A kad Bog rješava stvari u našem životu, tada slava ide njemu i to se vidi. Ti i ja kad donesemo zaključak u vezi nečega i kad dođemo pred Božju riječ i vidimo da Božja riječ govori ili sugerira drugo, ako se poniziš i kažeš ja želim na tvoj način, vodi me. Ponekad bude teško i neshvatljivo, ali ako ustraješ do kraja, Bog bude pokazao svoju veličinu, jer bude njegov plan otišao do kraja. Pitanje je samo da li se želiš pouzdati u njegov ili u svoj plan. Rekli su Isus, ovo je problem, ovo je naše rješenje. Ali Isus je vidio istu situaciju i donio drugi zaključak. Redak 37 kaže, on im je na to odgovorio, vi im dajte jesti. I pazite sad reakciju, što? Kako ćemo kupiti toliko kruha? Trebalo bi nam 200 srebrnjaka da sve te ljude nahranimo, oni su odgovorili. Luka nam čak govori, kad zapisao ove događaje, da je Isus rekao, ne treba ići, vi ih nahranite. Redak 38 kaže, Isus je pitao, koliko kruhova imate? Idite provjerite. Kad su izbrojali, rekli su imamo 5 kruhova i 2 ribe. Eto, vidiš Isuse. Pa nismo glupi, pa ne govorimo bez veze, pošaljite ljude doma, nemamo dovoljno. Ali Isusova reakcija je bila, ne, za mene je to okej. Okay. Za Boga je to malo dovoljno. Isus s tim može raditi. Zapamtite, Bog može raditi u bilo kojim uvjetima u tvojem životu. Sa bilo kakvim resursima. Bog može sebe proslaviti i učiniti nešto što ti nisi mogao ni zamisliti. Jer Bog želi da ga poznaš. On želi da ti se naučiš pouzdati u njega i koračati sa njim kad on čini prolaz, kad on daje da stvari idu na dobro. Redak 39 kaže, Isus im je rekao da posjednu ljude na travu po skupinama. Ljudi su sjeli u skupinama po 100 i po 50. I sad su se možda sjetili tog događaja kojeg su, jednog događaja kojeg su učili iz povijesti, Druga Kraljevima 4:42-44. I tu je Bog kroz proroka Elizeja nahranio 100 ljudi i još je ostalo 12 komada ječmenog kruha. Možda su govorili, gledaj sad, sjećam se. Sad će, to se već dogodilo, mi imamo nekog većeg Elizeja, mi imamo Isusa, sad će činiti čudo. Tu će se pred našim očima početi umnožavati kruh i ribe. Odlično, još jedno neočekivano čudo. Ali ako pozorno čitamo, to nije ono što se dogodilo. Jer, ako možemo to tako reći, ovo nije neko osobno čudo. U smislu da Isus nekog ozdravi pojedinca, iscijeli, oživi ili tako dalje. Ovo što se sad dogodilo je bio blagoslov za mnoge. Ovo je čudo umnožavanja. I zato, ako su očekivali vidjeti stvaranje hrpetine kruha i ribe, razočarali su se. Redak 41 kaže, Isus je
uzeo 5 kruhova i 2 ribe te zahvalio. U originalu ova riječ zahvalio je eulogeo, blagoslovio, to jest zahvalio, gledajući nebo, a zatim je razlomio kruh i dao ga učenicima da posluže. Zamislite si taj pogled prvog učenika kojem je u ruku Isus dao polovicu kruha. Možda su gledali jedan druga, kaj ti imaš koliko ja imam, pa meni se nije ništa dogodilo, kod tebe, daj idi ti prvi. I kod mene nema ništa, daj Petar idi pita Isusa, je to to? Trebamo možda još moliti, ništa se ne događa. A Isus kaže, slušaj, blagoslovljeno je, Bog je to blagoslovio, a sad idi i razdijeli. Kad Bog blagoslovi, ti budi poslušan. Idi i gledaj što će Bog učiniti. Kad te Bog poziva da učiniš nešto, mnogo puta će se činiti nemoguće. Ali to je samo zato jer mi ne vidimo što Bog čini i što Bog namjerava. Jer kratko vidimo. Bog vidi više i bolje od nas. I on nas želi poučavati da bi mi vidjeli više, ne sami, nego kad koračamo uz njega. Dok se prepuštamo njegovom vodstvu. Dok hodamo uz njega. Jer gdje se dogodilo čudo? Čudo se nije dogodilo u Isusovim rukama, iako Isus napravio čudo. Čudo se dogodilo u rukama učenika. Kad su dijelili, onda se kruh i ribe umnožavali. To znači da su oni imali sad osobno iskustvo Boga na djelu. I tu vidimo dva preduvjeta za multipliciranje ili umnožavanje. Prvi je, treba biti blagoslovljeno prije nego da, što se može multiplicirati. Zašto je to važan stav i odluka da ono prvo i najbolje nesemo pred Isusa? Pa što bi se dogodilo da su učenici prvo sami od sebe krenuli dijeliti taj kruh i ribu bez da su prvo došli k Isusu? A multipliciranje se ne bi dogodilo. Nema multipliciranja ako prvo kreneš na svoj način i uvijek radiš na svoj način, pa sad nije uspjelo, pa sad ajmo Bože ti popravi jer to je tvoja uloga, ti moraš sve popraviti. Ne. Reci to svoje ženi, reci idem ja prvo provoditi vrijeme kak ja hoću, kak se meni sviđa, pa ako mi to propadne, ako mi se ne bi sviđalo, onda tebi dam ono kaj mi je ostalo. Mm-hmm. Pravi dokaz ljubavi, jel da? Pa isto i sa Bogom. Naprimjer, ima nekoga ko ne moli za svoj, za blagoslov nad svojim financijama. Bože, pomozi mi da to riješim, da to otplatim, treba mi mudrost, pomogni mi, učini nešto. I onda, ako se nismo prepustili Bogu, dogodi se, i ako nismo prvo njemu došli, da njemu damo slavu i da prvo njega pitamo i da slušamo njegov savjet, onda se dogodi da mi sami upravljamo sa tim. I onda na kraju dođemo pred Boga, Bože, znam da nije ni prvo, nije ni najbolje, nije na početku, nek na samom kraju, ostao je neki ostatak, ako uopće ima ostatka, ali daj mi ti svejedno me blagoslovi, jer ti se trebaš pobrinuti za mene. Što mi tad poručujemo Bogu? Mi poručujemo, Bože, ja tražim da mi ti daješ, da bi ja sam upravljao sa tim, da bi se ja sam namirio, da bi ja bil šef nad tim. I onda, ako ne ide, onda te još tražim za dodatni džeparac. To nije život po vjeri u Boga. Jer ne trebaš se pouzdati u Boga ako si već ti upravljao sa svim i ti si već donio glavne odluke. Život po vjeri je, Bože, prvo želim dati tebi. Prvo želim doći pred tebe, ti to blagoslovi. Ti mi pokaži kako da upravljam sa tim. I samim tim se stavljaš u poziciju da ako se dogodi nešto neplanirano, a ti si odlučio hodati po Božem planu, onda se Bog mora pobrinuti, jer nije tvoj plan, nego njegov plan, njegova je odgovornost. I onda čekaš njega. I onda on dođe i pobrine se. Jer je dobar otac koji se brine za nas. Ali ako radimo na onaj prvi način, to nećemo vidjeti. Jer ja to želim iskustveno doživjeti, Bože, da ćeš se ti pobrinuti za mene. Ja želim to imati u svojim rukama, baš kao što su učenici doživjeli u svojim rukama to umnožavanje kruha. Ja želim iskustvo.
a ne samo puke riječi. Zato te želim slijediti. I po tome je naša crkva posebna, jer imamo toliko puno svjedočanstva da Bog djeluje kad stavimo njega na prvo mjesto i kad ga slijedimo. Ali dobro, možda se neko pita zašto jednom ne bi bilo na moj način, pa da Bog kaže ajmo po tvojem i da to blagoslovimo. To mi zvuči kao da ja stalno moram raditi nešto teško ili nešto što nije zabavno ili nešto religiozno. Kakav je to Bog kad stalno mora biti po njegovom? Gdje je radost u tome? Kao prvo, Bog vidi više i bolje od nas. Kao drugo, Bog nas želi poučavati da bi mi vidjeli više i bolje dok se prepuštamo njegovom vodstvu. Da mi hodamo sa njim poput Adama i Eve u Edemskom vrtu. I što dalje idemo uz Boga, imamo više iskustva. I tu se onda javlja radost. Tu se javlja želja, pa ja želim sjediti Boga jer sjećam kaj je napravil u toj i toj situaciji. Kak me je provel kroz to? I onda dragovoljno odustaješ od svojih rješenja, zašto bi se odlučio za nešto lošije kad možeš čekati na nešto veće od Boga ako ga slijediš u stopu. Da ti samo odustaješ i veliš ja hoću ono Bože. Znači učenici su imali jedno rješenje, a Isus imao bolje. Isus u svemu ima bolje i veće rješenje, makar se to nama čini nemoguće. I njegov način je uvijek veličanstven. To nemojte zaboraviti. Ako ideš sa Bogom do kraja, njegov način je uvijek u svemu veličanstven. Jer će se, jer njegova slava ovisi o tome, on će se pobrinuti da ono što radi u tvojem životu bude veliko. U kojem području svojeg života vidiš da i dalje radiš po svojem, a Bogu daješ ostatke i očekuješ da te On blagoslovi da bi tebi bilo bolje? Što je to malo što ti donosiš pred Boga i tražiš njegov blagoslov, ali sa samim tim što već imaš uopće nisi blagoslov ničemu ili nikomu oko sebe? Što ti današnja Božja riječ govori da trebaš činiti? Zašto trebaš tražiti oprost? Jer želiš da ti Bog multiplicira, ali u stvari nemaš ispravne motive možda. Dakle, treba biti donešeno pred Isusa prvo da bi bilo blagoslovljeno, da bi imalo potencijal multiplicirati se. A drugo, ono što je blagoslovljeno treba biti dano da bi se moglo umnožiti ili multiplicirati. Što mislite, što bi se dogodilo da su učenici i donijeli Isusu prvo te kruhove i ribe, Isus to blagoslovi i da su zatim to oni pojeli. Ponovno ne bi se multipliciralo. Sve što prvo Isusu daš na blagoslov, sve to ima potencijal da se multiplicira. Ali umnožit će se ako to stvarno koristiš za Božje kraljevstvo u skladu sa njegovom voljom. A kad Božje kraljevstvo staviš na prvo mjesto, ti se tad ne moraš tjeskobno mučiti i brinuti za svoj život. Jer si sad alat u Božjim rukama i Bog će se pobrinuti za tebe. Jer je tvoj glavni prioritet njegova volja. I tad je tvoj život velika avantura sa Bogom. Bog tebe i mene želi nešto naučiti. Želi nas naučiti ja sam tvoj opskrbitelj. Nisi ti, nego ja, tvoj Bog. Pa i Bog to nama danas pokazuje. Ako Bog dozvoli mali virus, svi naši planovi padaju u vodu. Ako Bog dozvoli ovaj virus malo dulje, planovi cijelog svijeta padaju u vodu. Svi su u karanteni. Bog nam možda poručuje, vi ništa ne kontrolirate. Vi samo upravljate sa svim što je moje. A onog dana kad Isus dođe, on će tražiti račun od nas i pitati nas kako smo upravljali, za koga smo živjeli, zašto smo potrošili ovaj život. Da li imamo odnos sa njim? Dakle, ludost je i uzaludno je i ništavilo je živjeti za bilo koju prolaznu svrhu. Sve možeš sutra izgubiti. Dakle, čemu? Zašto da živiš ovaj kratki zemaljski život za svoju nesigurnu svrhu u kojoj si ti taj koji mora riješiti probleme, koji si ti taj na kojemu je sva odgovornost? Imaš samo stres. Zašto živjeti svoje što je prolazno,
kad možeš živjeti za Božje koje je neprolazno i sam Bog ti je garancija da to neće proći. Postoje li područje u tvojem životu gdje ti dijelima i planovima i željama stvarno pokazuješ da to što je prolazno, da za tebe ima veću vrijednost od Božje svrhe za tvoj život? Poznaješ li uopće Božju svrhu? Što i zašto Bog želi i planira? Što će se na kraju ostvariti i opstati? Tvoja svrha, tvoji planovi ili Božji? Ako ti i ja ne razumijemo svrhu Božjeg umnožavanja nečeg u našem životu, onda ćemo se ponašati poput onog čovjeka s naše ilustracije. Krivo ćemo očekivati i krivo ćemo postupati sa našim životom. Ako si pravi kršćanin, Bog te blagoslivlja sa više od osnovnog za preživjeti, da bi ti bio blagoslov tamo gdje On to želi. A ne da bi ti jednostavno imao više blagoslova samo za sebe. Pa eto onda malo daješ tu i tamo od viška, čisto da se vidi da ti možda jesi isto dobar. To nije poanta. Poanta je, Bog tebe blagoslivlja da bi ti bio blagoslov. Jer ništa ne nosiš sa sobom u grob. A niti oni kojima ostavljaš, što god da im ostaviš, niti oni to ne nose u grob. A niti oni kojima oni to ostavljaju, ako se već to nije uništilo, ne nose sa sobom u grob. Sve bude nestalo jednog dana, ali Božja riječ ne bude nestala. Sve bude prošlo, Bog bude ostao i sve ono što je On radio. Dakle, istina je da Bog umnožava, ali da bi to vidjeli, moramo razumjeti pravu svrhu umnožavanja, imati prave, ispravne motive. Kad je prioritet tvojeg života Božje neprolazno kraljevstvo, a ujedno to je i Božji prioritet, Bog će te blagoslivljati. Zašto? Jer zna kud će ti blagoslovi otići jednom kad ih spusti na tebe. Jer je tvoj prioritet Božje kraljevstvo. Ono što si donio pred njega, ono malo što imaš, vrijeme, talenti, novac, bilo što, i ako si odlučio to koristiti primarno i najviše za njegovu slavu, za njegov plan, Bog će te blagosloviti jer zna kud će ti blagoslovi otići. Bog te ne blagoslivlja da bi ti bio bunar blagoslova za sebe. I da onda drugi moraju zaranjati tvoj život da bi zahvatili nešto od tih blagoslova koje je Bog dao tebi. Nego te blagoslivlja da budeš cijev blagoslova kroz koji On pušta svoje blagoslove gdje On to želi. A ako ta cijev pušta i skladišti blagoslove negdje drugdje, Bog neće koristiti tu cijev. Koristit će neko drugo. Dakle, mora biti blagosloveno, moraš imati Božji prioritet na umu. To mora biti prioritet tvojeg života. I mora biti dano. Onda će se multiplicirati. Ako ti koji si spašeni prenosiš cijeli svoj život i sve što imaš da bi to koristio Bogu na slavu, Bog će te blagosloviti. Ali to vjerojatno neće možda biti na način na koji si ti očekivao, jer si u startu vidio premalo. Nego ćeš vidjeti što tvoj moćni Bog može i radi kad jednom koračaš uz njega. Kad vršiš njegovu dobru volju za svoj život. To neće biti lako ili bezbolno jer živimo u grešnom svijetu. Imamo još uvijek se borimo sa grešnom naravi. Ali iskustvo hodanja sa Bogom ostavlja događaje. Ostavlja iskustva koja ne možeš zaboraviti. I samo nastavljaš hodati sa njim. Više i više i više. Naša crkva je puna takvih iskustva. Jer mi znamo da Bog želi da ti i ja budemo dio duhovne transformacije ljudi oko nas. To je naš poziv i naša svrha. Kad ti i ja Božju svrhu učinimo svojim prioritetom i svojim svrhom, tada sve drugo u našem životu sjeda na svoje mjesto. A ti koji možda nisi spašeni, koji ne poznaješ Boga,
Božja svrha za tebe je puno veća od tvojeg posla, od tvoje obitelji, od tvoje strasti, od tvojeg hobija. Ako nastaviš vapiti Bogu, Bože, odgovori mi, pokaži mi se, objavi mi se. Tko si ti? Što želiš od mene? On će ti se objaviti u pravo vrijeme. On će te potaknuti na pokajanje. Tražiš oprost, spasit će te. Daće ti novi život i nove želje i ti ćeš gledati Boga na djelo. Jer ćeš imati druge prioritete. Ali jedno moraš biti siguran. Život s Bogom je stvarnost i činjenica. A ne puko i prazno držanje neke religioznosti. I kad to jednom shvatiš, kad zaroniš u to, da te Bog spasi, ništa te neće moći odvojiti od veličanstvenog i dobrog Boga. Isusa Krista. Gospodaru veliki i moćni, ja ti zahvaljujem nas tvoja riječ iznova i iznova hrabri i podiže, da nam govori, da nas poučava. Hvala ti da nam jasno komuniciraš principe prema kojima želiš da živimo. Hvala ti da si direktan i da nam jasno kao i prije 2000 godina da nam tako i danas pokazuješ što želiš od nas i na koji način da ti pristupimo i na koji način da živimo. Ja te molim, potakni našu crkvu da živi na način da hoda sa tobom, da se još više prepušta k tebi. Potakni ljude koji gledaju da zaronuju tvoje blagoslove. Da iskoriste ovaj život tebi na slavu. I da uvidimo svi zajedno da nema vrijednije i važnije svrhe i načina življenja nego pokraj tvojih nogu. Da koračamo sa tobom. Hvala ti na svemu što činiš za nas i molim te, blagoslovi nas. Amen.
Dragi naši, drago nam je da ste bili sa nama i želimo vam puno Božjeg blagoslova i nadalje. Vjerujemo u Boga, uzdajmo se u njega, u njegovu riječ. Gospodin sa vama i vidimo se iduće nedjelje ponovo na našem YouTube kanalu.